Mislim da smo ministar obrane i ja ista. Ne, ja to nisam rekla, samo kažem kako će izgledati dan. Odnosno da je predsjednik, ne ja, možete biti predsjednica, možete stati ovdje. Dorasli ste po meni većini stvari, ovaj posao nije uopće tako, niste ne znam, težak, ali dakle, nije to ja i dakle, to je predsjednik Republike, vrhovni zapovjednik i ministar. Još kad je ministar ovakva struktura, dakle kriminogena, kada je dovučen niotkuda bez ikakvog iskustva i kad se grčevito kančama i zubima drži za taj stol, da ne otklizne ponovo maglu iz kojih je došao, onda imamo to što imamo. Prima tome što me sad pitate, hoćemo li ovdje, ne znamo što mi smo pričali. Pa pitam kako će izgledati da je ovdje snaga. Nisam ja dolazio ovdje razmišljajući ko će ovdje sjediti. Mogu biti Kaiser Soze, mogu biti onaj frajer kada je jurišao na kongres, oni mogu. Tako se je, dakle, ja sam došao ovdje, razgovaram s vama i sad ću morati ići uskoro. Da ne vidim kako kak se tu uklapa ministar. Uklapa se ko sedlo na kravi. Ovo je nekakav besprizorni lik, dakle, tata je Plenković. Na šta mislite konkretno? Na šta mislite konkretno? Da vam odgovorim, niste ga pitali. Vi imate prijem, oni imaju svečanu akademiju. Dakle, postoji li mogućnost da nešto zajednički napravite? Pa nema mi i oni, dakle, naprosto ja organiziram kao predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik prijem koji je dodjela odlikovanja, može samo predsjednik podijeliti, a ministar, dakle, ministarstvo organizira akademiju. To je niže granje. To je niže granje. Dakle, to je u 12, prijem kod mene je u 6 sati, svi su pozvani. I Plenković, kogod hoće doći, mislim, kogod hoće doći, nije dobro došao, jer neće doći 100%. Prema tome, to nije ista kategorija, razumijete. Ja mogu sutra odlučiti da prije bude u 12 sati. Tako da će akademija propasti u tom slučaju. Razumijete? Dakle, to se naravno neće dogoditi, jer takav pacijent nisam, ali zato ministar insistira da misa bude u 7, na koju ljudi ne stignu. To je ta ljudska zloća, dakle. Ljudi neće stići na to. Prema tome, nemojte uspoređivati to usporedivo. Ne mene i tog Banožića, nego predsjednika Republike i ministra. To nije isto. Ustav ne govori ništa o ministru, ne postoji.